Dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije povodom gospodarenja otpada u gradu Zagrebu, a posebno se povodom glomaznog otpada u gradu Zagrebu. Ispričavam se što smo malo kasnili. Naime, zašto se zovemo ovu konferenciju za medije? Proteklih je dana povećan interes građana i javnosti za pitanje odvoza otpada, posebice za ove kategorije glomaznog otpada koje se trenutno ne odvozuju. Znači, ponovit ću, to je isključivo tapicirani namještaj, federacije i tepisi. Krajem siječnja su otvorene ponude, zna se ko je se prijavio, zna se koje su cijene ponuđene, znači imamo tri grupe, međutim najbitnija je ova druga grupa, vezana za glomazni otpad, iako je dobro za drvo i za odvoz očišćenja ulice, isto tako da su nebitne. I nitko tu odluku nije htio donijeti. A sad ćete vidjeti zašto. Možemo samo nagađati. Znači, mogli se uvijek odluku ili odabiru prema ponudama koje su došle, najpovoljnije ponude naravno, ili odluku o poništenju. E sad, polovica lipnja, kada smo izabrali novu upravu Holdinga, smo zapravo sazvali za ovu činjenicu. I odmah smo počeli tražiti alternativne rješenje. Protekla dva mjeseca smo radili pripreme, znači polovica lipnja, polovica kolovoza, da Zagrebačka čistoća sama zbrinjava glomazni otpad. Znači, ne samo da ga kupi, kao što je sada slučaj na ulicama, nego da ga sama zbrinjava bez potrebe privatnih poduzeća kojima se plaćaju ove basnoslovne cijene. Za vrijeme, dok se ne isporuči i kupe nove robnice, odnosno ne završava javnu nabavu, smo isto tako raspisali jednostavnu javnu nabavu za najam robnice. I tu jednostavnu javnu nabavu očekujemo da će biti gotova krajem sljedećeg tjedna. Samo u gotovoj godini su građani Zagreba za oporavak glomaznog otpada platili 54. Ove godine, znači, je bio taj iznos na sjedna, znači, otprilike oko 21 milijuna. Sadašnji prosječni mjesečni trošak zbrinjavanja tone glomaznog otpada nakon odvajanja koje smo započeli u početku srpnja ove godine je pao na 2 milijuna kuna mjesečno. Znači, sa 3,1 na 2,1 milijuna kuna. Za milijun kuna smo smanjili trošak mjesečni samo što smo počeli odvajati na to na jakom živcu. I onda ostatak samo predavanja prijatnog poduzeća, a ne cijeli glomazni otpad koji se pokupi u reciklažnim dvorištima i od strane građana. Procjena je čistoća, koliko se onda i ovaj ostatak ne bi prijatnog poduzeća, nego se drobi, nego se meni u tim drobnicama koje će kupiti, a prije toga unajmiti, sad, znači, u tom smislu da bi mjesečni trošak pao sa 3,1 milijuna kuna na oko 500 tisuća. Znači, kao što sam rekao, ono što je očekivanje da kraj sljedećeg tjedna završi javni nabava za najam drobnice. Do sada se cijelo vrijeme sam glomazni otpad, osim tapiciranog namještaja, kvadracima, tepiha, može odvoziti. I građani to mogu predavati. I isto tako tražimo i rješenja, međutim, o tome mi imamo nešto kasnije, i za to, i za taj period. Međutim, evo, molim malo razumijevanja od strane građana za taj mali period gdje ćemo onda nakon toga potpunosti preći na sustav i vlastnim kapacitetima, zbrinjavamo glomazni otpad i radimo znatne uštede u gradu Zagrebu, odnosno Zagrebačkom. Tako da u tom smislu gledamo na sve moguće načine u svim frakcijama gdje god je to moguće, jer ovo je sve tehnologije kako da uštedi prije svega i da iskoristimo kapacitete koje imamo. Znači, niko, ja ne znam doista kako niko nije palo na pamet kupiti drobnicu.